Što vi predviđate? Hoće li vaši sunarodnjaci sve više ostati ovdje u Hrvatskoj ili ipak nekako se teži odlasku u neke razvijenije zemlje u Europi poput Njemačke, Austrije i tako dalje? Mislim da će nepalski da za državljanje ostajati u Hrvatskoj jer je ovo jako lijepa i jako dobro djelimlje. Ljudi su jako dobri. U Hrvatskoj se osjećam jako dobro i mislim da bi je mogao živjeti ovdje sa svojim obitelji. Inače, gospodin je nedavno se oženio. Aha, čestitamo. Da, nedavno se oženio, išao je baš radi svadbe, išao u Nepal, evo tu je 4 godine, u te 4 godine 2 put je išao u Nepal i sad je od drugi put kad je otišao, oženio se i želja mu je dovesti svoju suprugu i tu živjeti. On čeka sad 5. godinu, to znači prema zakonu o strancima koji imamo u Republici Hrvatskoj. Nakon 5 godina privremenog boravka ide 2 godine stalni boravak i nakon toga ide hrvatsko državljanstvo. I glede toga zakona, to je isto jedan od prijedloga da se što prije liberalizira, jer je trenutno u Njemačkoj nakon 3 godine stalnog boravka se dobiva njemačko državljanstvo. Na tome će Hrvatska nešto morati. A ako misli, to znači naše gospodarstvo ostati sada na ovome nivou na kojem se nalazi, jer ako budemo očekivali malo veći gospodarski rast, što je želja svih nas, morat ćemo poraditi na tome kako i na koji način njih prvo integrirati, onda da dovodu svoje obitelji